Jedinstven moto događaj u Hrvatskoj 6. godinu za redom bajkere iz cijele Hrvatske, ali i susjednih zemalja, ponovno je doveo u Slavonski Brod. Motoklub Brod je ove godine bio domaćin sebi svojstvenog završetka motorističke sezone. Još jedna pečenkijada i ovoga je puta okupila veliki broj ekipa, ali puno drugih gostiju. Ove godine se prijavilo 65 ekipa, krenuvši od Dubrovnika, Korčule, Šibenika, Splita, tradicionalno cijela Dalmacija tu zajedno s nama. Svi su prijatelji iz Bosne, isto redom od Tuzle, Viteza, Žepča, Prnjavora, kompletno dečki koje mi poznamo, ovdje su zajedno i druže se i peku i evo, jako lijepa, dobra i atmosfera. Cijela Slavonija je ovdje s nama. Došli su prijatelji iz Makedonije, oni su bili prošle godine ovdje, prijatelji iz Slovenije, iz Kočevija, znači kompletna ova regija se nalazi danas ovdje u Slavonskom Brodu zajedno s nama na poloju. Specijalni gosti ovogodišnje pečenkijade bili su sada već prijatelji rock band Opća opasnost. Ovakva manifestacija bila je odlična prilika za dobro druženje, promociju novog albuma, ali i njihovog novog proizvoda, rockerskog piva. Veza rockerola i piva je apsolutno, tako da evo danas tu na pečenkijadi prilika da pokažemo što smo novo uradili. Novi album Rocker, to sam ja. A u svemu tome je ideja od jednog godinu dana prije unazad je bila i pivo. Naravno, samo na ono inicijativu i na svjetsku priču koja je apsolutno negdje vani normalna postala. Htjeli smo, probali smo i uspjeli smo realizirati i to. Došli smo do svog piva koje se zove Rocker, pola litra rock'n'rolla u boci natočeno. Samo se je prilika da se nekome svidi ili ok, probat ćemo, pa ćemo vidjeti. Ali evo, tu smo danas, veliko hvala organizaciji, veliko hvala ljudima koji su tu danas potegli iz svih krajeva, one velike i nekada. Od domaćih klubova možda i najdalji put do pečenkijade prevalili su bajkeri iz Korčule. Međutim, za ovakvu priliku to im nije bio problem, a pokazali su i zavidno umijeće u pečenju pečenke. Mi smo ovdje došli da se zabavimo sa prijateljima, da damo naše srce ovdje, da podijelimo našu ljubav svima kojima možemo i da svima poručimo da je život jedan i da želimo ga dijeliti sa svima skupa ko nas poštuje i želimo zahvaliti motoklubu Brodu i građanima Broda na ovom lipoj manifestaciji. Pečenka je pečenka, Slavonija je Slavonija. Kad dođete u Dalmaciju imat ćete tunu, srdelu, jagnje. Kako kažu? Jagnje. Oko svog dolaska i prezentacije kluba i grada iz kojeg dolaze potrudili su se bajkeri iz Prnjavora. Vrijedi truda. Ovo je jedno internacionalno druženje koje nema takmičarski, više revijalni nekih dio, ali je prelijepo nam je. Iz susjedne BiH nešto duži put prevalili su vukovi iz Livna, među kojima je jedan član iz Slavonskog Broda. Nije bitno uopće mjesto, bitno je doći i učestvovati, stvarno, svaka čast domaćinima. Svih ovih godina redovni gosti pečenkijade su i gotovo svi susjedni klubovi iz Slavonije, među kojima i Đakovo. Ovo je nešto što treba imati u drugim gradovima. Ovo je nešto odlično, jedno druženje motorista, tako i na jedan način promijenjenje grada. I sigurno da treba ovo napraviti na jedan način još kvalitetnije, ali mislim da koliko je Brod si dao sigurno truda, da je dao sigurno jedan maksimum. Međutim, ne dolazimo tu samo radi toga da budemo ocijenjeni, nego dolazimo tu isključivo radi druženja, radi svojih prijatelja. Znači, od prve pečenkijade do današnje smo uvijek tu. Oni koji ovdje nisu od prve godine, kada jednom dođu, uglavnom postaju redovni gosti. Stoga ne čudi da se pečenkijada iz godine u godinu širi, kako brojem motoklubova, tako i brojem ekipa izvan moto svijeta, koji su svake godine važan dio aktivnosti domaćeg motokluba Brod. Motoristička sezona tako je još jedne godine završila na poloju na najbolji mogući način.